Dragi moji gledatelji, u današnjoj emisiji ću vam govoriti o daleko najvažnijem mineralu koji igra ključnu ulogu za izbacivanje otekline iz vašeg tijela. Govorit ćemo koji je ovaj mineral, zašto nastaju otekline u vašem tijelu, koji su prirodni načini pomoći i čak ću vam govoriti o kemijskim lijekovima koje vi svakodnevno pijete i zašto to često nastaje problem kada ih uzimate duži vremenski period. Govorit ćemo o vitaminu koji su preporučene dnevne doze, u kojoj hrani imate i puno toga sve u današnjoj emisiji. Dragi moji gledatelji, danas ćemo govoriti o jednom vrlo čestom problemu kod osoba nakon 50 godina života, to su otekline. Otekline su vidljivo povećavanje volumena dijela tijela zbog zadržavanja tekućine u tkivima. Mogu se pojaviti na nogama, stopalima, rukama, trbuhu ili licu. Iako ponekad izgledaju bezopasno, često su znak da tijelo šalje upozorenje, da nešto u unutrašnjim organima ne funkcionira kako treba. A najčešći uzroci oteklina nakon 50. godine su bolesti srca, jer srčana slabost smanjuje sposobnost srca da pumpa krv, što uzrokuje nakupljanje tekućine u nogama, gležnjevima i trbuhu. A ovo stanje se naziva kongestivno zatajivanje srca i može biti opasno ako se ne liječi. Te bolesti bubrega, kada bubrezi ne filtriraju krv pravilno, tekućina i soli se nakupljaju u tijelo, što uzrokuje otekline. A kronične bolesti bubrega često su tihi problem, jer oteklina je jedan od prvih znakova za mnoge žene koje ignoriraju da je ovo rezultat samoga starenja. Jeste me shvatili, bolesti srca, bolesti bubrega su jedan od vodećih razloga zašto imate otekline, ali nisu jedini. Vi isto tako imate problema često sa jetrom. Bolesna jetra često uzrokuje oticanje u ekstremitetima, specijalno u donjem dijelu tijela. Jeste mi shvatili, moji dragatelji? I to još nije problem. Imate još problema često sa nečim što se naziva venska cirkulacija, specijalno u donjim dijelovima tijela. Imate kroničnu vensku insuficijencu, imate varikozne vene i onda kada na sve to nadodate loš način života, lošu prehranu i kroničan nedostatak minerala i vitamina, imate one silne nakupljene otekline. Ono što možemo reći, kod bolesne jetre se smanjuje proizvodnja proteina poput albumina. Bez dovoljno proteina krv ne zadržava tekućinu unutar krvnih žilja, pa se ona izlijeva od tkiva stvarajući edeme, a ovo može uzrokovati natečenost trbuha, nogu i lica. I ovo možemo reći kod proširenih vena, one ometaju vraćanje krvi prema srcu, što uzrokuje stagnaciju i nakupljanje tekućine u nogama. Ovaj problem nije samo estetski, dugoročno može dovesti do upala vena i stvaranja krvnih ugrušaka i tu smo gdje jesmo. Kako mi, moji dragi gledatelji, danas liječimo probleme sa oteklinama, ja ću vam reći što 100% ne radite. Dakle, nikada ne živite zdravo i ne uzimate prirodne lijekove. Nikada. I one savjete koji znate o zdravom načinu života i prirodnih lijekovima ne prakticirate. Ja ću vam reći u čemu je zapravo najveći problem. Ono što vi morate shvatiti, moji dragi gledatelji, u bolestima, da ćemo najčešće sve bolesti klasificirati u dvije skupine. Prva skupina su akutne bolesti, to su bolesti koje traju do 3 mjeseca i nešto što se nazivaju kronične bolesti. Te kronične bolesti traju od 3 mjeseca pa godinama, čak nekad cijeli život. Dakle, akutne, kronične bolesti. Sve ove akutne bolesti, tako i otekline u tijelu, kada imate do 3 mjeseca, onda možete raditi sve što vam kažu vaši liječnici, uzimajte sve one kemijske lijekove i ako je situacija manji problem, možda će vam i to pomoći i nemate otekline. Međutim, problem nastaje svi vi koji imate otekline više od 3 mjeseca. Još jednom napominjem, svi koji imate otekline dulje od 3 mjeseca i vi imate nešto što se nazivaju kronične bolesti. Kronične bolesti se nikada, a baš nikada ne liječe lošim životom i kemijskim lijekovima. Ajmo dalje reći, moji dragi gledatelji, šta vi uzimate za otekline? Prije svega diuretike, to su lijekovi koji pomažu izbaciti višak vode iz tijela. Uzimate često lijekove za srce poput beta blokatora, ACE inhibitora i diuretika koji pomažu recimo kod bolestima srca. Ili koristite druge kemijske lijekove za jetru, bubrege ili za vensku probleme. Mnogi ljudi mjesecima i godinama imaju otečene noge ili ruke jer kemijski lijekovi uzrokuju, zapravo uklanjaju samo simptome, a ne uzrok bolesti, a tijelo postaje podložnije zadržavanju tekućine, a organski problem često napreduje neprekidno. To je jako bitno za reći. Zašto vi uzimate diuretike i slične vrste kemijskih lijekova mjesecima, godinama? Zašto? Zato što ono nikad u životu vam nije izliječio uzrok bolesti. Vaš uzrok bolesti je recimo bolesno srce, bolesna jetra, bolesni bubreg, ne znam, problemi sa venama i vi nikada za bilo Boga pijući diuretike ne liječite ovu vrstu bolesti.
Ako išta trebate shvatiti, ako nekakav kemijski lijek djeluje, onda ga pijete i onda više nemate bolest. Jeste me shvatili, moji dragi gledatelji? Dakle, lijek koji djeluje, vi njega uzimate i onda ga više ne pijete nakon tjedan, 2, 3, možda nakon par dana. Ako mi uzimamo lijekove, bilo koji lijek, tjednima, mjesecima, godinama, znači da on ništa ne liječi. On samo smanjuje simptom, dakle imate otekline u tijelu, vi popijete diuretik i ono ubrzo potjela tijelo da izbaci tekućine iz tijela. I onda ubrzo nakon par sati ili možda 10 do 12 sati ponovno se sve natrag nakupi jer vi ništa od uzroka bolesti niste rješavali. Jeste shvatili, moji dragi gledatelji? Ajmo dalje. Najvažniji mineral za uklanjene otekline će biti kalij. Ovo je specijalno bitno za žene nakon 50 godina života, jer se tijelo vaše mijenja, hormoni su u neravnoteži, a unutarnji organi često počinju raditi slabije. I zapravo jedan od najčešćih problema bude otekline u tijelu. Mineral koji može imati najveći utjecaj u regulaciji otečenosti je kalij. A kalij je elektrolit, što znači da provodi električne impulse između stanica i održava pravilan napon na staničnim membranama. Ova funkcija nije samo tehnička, ona je vitalna za rad srca, mišića, bubrega i živčanog sustava. Kalij kontrolira tekućine u tijelu, jer kalij pomaže tijelu da izluči višak natrija, minerala koji zadržava vodu i uzrokuje natečenost. Dok natrij vuče tekućinu unutar tkiva, kalij djeluje suprotno, pomažući u prirodnom izbacivanju tekućina iz organizma. Jeste mi shvatili, vaše tijelo često, specijalno ako imate problema sa bolesnim srcem, imate problema sa kalijem i mi danas znamo da preko 90% osoba ima kroničan nedostatak samoga kalija. I zato vam kalij specijalno treba ukoliko imate bolesno srce, imate otečenost jer on pomaže funkciji srca i potiče izbacivati one silne tekućine iz organizma. Isto tako, možemo reći svaki otkucaj srca ovisi o pravilnoj ravnoteži elektrolita, a kalij je ključan za normalni srčani ritam. Nedostatak kalija može uzrokovati aritmije i povećani rizik od kardiovaskularnih problema. I kalij je potreban za pravilan rad mišića i prijenos impulsa između živaca, a njegov nedostatak može uzrokovati grčeve, slabost i umor. Te je ključan u metabolizmu proteina, što su važni za održavanje mišićne mase, osobito nakon 50. godine života. I zašto vi imate nedostatak kalija, moji dragi gledatelji? Zato što specijalno jedete užasno lošu prehranu, to 95% osoba danas uzima, dakle sve ono visoko prerađenu hranu koju mi danas uzimamo iz zapravo dućana svaki dan je katastrofalna hrana za naše tijelo i praktično nema ništa kalija. Zato ću vam danas reći koliko kalija vama treba i koja je hrana gdje ćete naći najviše kalija. Preporučeni dnevni unos kalija će biti 4700 mg za odrasle osobe, a najbolje ga unositi iz hrane bogate kalijem. Ako prehrana ne osigurava dovoljno, preporučuje se dodaci u obliku kalijevog citrata koji je najbolje apsorbiran i važan za želudac. Jeste mi shvatili, moji dragi gledatelji? Kalij vam treba i treba vam 4700 mg svaki dan. A ovo je specijalno bitno za sve vas koji imate preko 50 godina života. Jer vi morate znati da vaša i super zdrava prehrana vam daleko manje i kvalitetnije djeluje na tijelo nego kad ste bili mlađi. Vi kada ste pojeli hranu bogatu sa visokom recimo kalijem sa 20 godina, vaše tijelo je to skoro sve apsorbiralo u tijelo, imali ste kalija dovoljno. Međutim, kad vi tu istu hranu pojedete sa 50, 60 ili 70 godina, vama ostaje 50, 20 ili 30% kalija. Jer vaše tijelo, sve naše tijela zapravo idu lošije i nisu u stanju apsorbirati kalij. Zato vam kalija sigurno treba minimalno 4700 mg dnevno. Važno upozorenje, velike doze lijekova, posebno diuretika te loša prehrana, mogu uništiti minerale u tijelu. Čak i najbolja hrana može biti nedovoljna bez pravilne suplementacije. Zato je važno kombinirati zdravu prehranu, dodatke i prirodne metode kako bi tijelo imalo koristi. Jedan od čestih nuspojava korištenja velike količine lijekova će biti izbacivanje i uništavanje minerala, vitamina u tijelu. Dakle, sad shvaćate, moji dragi gledatelji. Dakle, vi popijete kemijski lijek i on uništi vama kalij u organizmu. Prevedeno znači, vi pojedete krcat obrok sa brdo kalija i vi to sve zalijete recimo sa diureticima. I vama u kalija praktično nemate ništa u organizmu jer ga tijelo uništi specijalno ove kemikalije. Ajmo dalje, hrana bogata sa kalijem će biti banane koji su klasični izvor kalija, da jedete špinac, slatki krumpir, tikvu ili baternativku, artičoke, grah,
leća, slanutak, soja, losos, sardine, grožđe, avokado, rajčice, naranče, kivi, bundeva i kalij. Te cikla je se krcata sa samim kalijem. Uz ovaj sami kalij ključno je da uzimate magnezij koji pomaže opuštanju mišića i tkeva. To kalcij jača kosti, mišiće i mišićnu funkciju. Jeste me shvatili, moji dragi gledatelji? Kalija imate u puno namirnica, trebate ga redovito konzumirati, možda ne bilo loše, specijalno nakon 50. godine života, pa ako imate otekline u vašem organizmu, da uzmete još dodatnu suplementaciju sa visoko kvalitetnim dodacima prehrane. Nažalost, 99% dodataka prehrane su kompletno smeće, zato vam treba stručna pomoć da vam kažu koji je najbolji kalij. Kalijev citrat, hrana. Još uz to morate uzimati magnezij i sami kalcij, jer magnezij, kalcij i kalij djeluju zajednički u organizmu. Jeste mi shvatili, moji dragi gledatelji? Najvažniji vitamin za sprečavanje oteklina bit će kalij. A sada ćemo, moji dragi gledatelji, završiti današnju emisiju sa novim čitanjem iz same Biblije. Danas ćemo čitati nešto što se naziva Matej 23:13. Ja vama, pismoznanci i farizeji, licemjeri jedni, koji pred ljudima zatvarate vrata kraljestva nebeskog. Vi sami ne ulazite kroz njega, a ne dopuštate ni da uđu oni koji bi htjeli. Ja vama, pismoznanci i farizeji, licemjeri jedni, koji obilazite more i kopno, da ga učinite jednom istjeranom, a kad to postane, učinite ga sinom paklenim, 2 puta gorim od sebe. Ova biblijska poruka upozorava nas na opasnost od znanja i vjere koja ostaje neprimjenjena. Ljudi koji imaju učenje i znanje, ako ga ne koriste na pravilan način, zapravo ograničavaju sebe i druge. Primjenjuju se ista pravila i učenja samo formalno, bez djelovanja i odgovornosti, rezultat je praznina i gubitak koristi. Na isti način možemo znati sve o zdravoj prehrani, mineralima i vitaminima te prirodnim metodama liječenja. Međutim, ako to ne primjenjujemo, to znanje ostaje zatvoreno i nikada nećemo biti zdravi. Jeste me shvatili, moji dragi gledatelji? Zapravo ništa nema koristi ako mi znamo čak i što je zdrav način života i što su prirodni lijekovi ako mi to ne primjenjujemo. Jedna od najvećih situacija koje svi moji dragi gledatelji radite, vi kontinuirano vjerujete svakom stručnjaku ili koji nije nekakav stručnjak u medicini da će vam brzo popraviti bolest. I tako vam svi prodaju priču da vi samo trebate popiti tabletu, vi zapravo nemate visoki krvni tlak ili napravite ovo ili ono i vi ćete biti super zdravi. I onda vi svi vjerujete i svi mislite da sve bolesti se rješavaju brzo i jednostavno i lako, što ne može biti dalje od istine. Zdrav način života i prirodni lijekovi djeluju polako, ali sigurno. Što imate više ili gore vrste bolesti, imate teže kronične bolesti, vaši problemi će se duže vremena trebati da se izliječe. Nekad će možda trebati godinu dana zdravog načina života i prirodnih lijekova da se stabilizirate. A nekom će možda trebati par tjedana. To je ovisno, ali nikada, ali baš nikada ne smijete prestati prakticirati zdrav način života i uzimanje prirodnih lijekova. Ono što možemo reći, čak i ako znamo koliko je važan kalij, magnezij i kalcij za reguliranje tekućina, zadržavanje tekućine i otekline, one neće nestati ako ne jedemo hranu bogatu tim mineralima. Ako znamo da prekomjerna sol i šećer štete bubrezima, srcu i krvnim žilama, ali nastavljamo ih jesti svaki dan. Ako razumijemo da kretanje i tjelesna aktivnost potiče cirkulaciju, a mi ostajemo sjedilačkim načinom života, otekline i umor će se povećavati. Bog nam je dao prirodu, hranu i tijelo kao dar, a naš zadatak je da te darove koristimo sa mudrošću. Svaka namirnica, svaki mineral ili biljna pomoć koju konzumiramo može postati ključ za bolji život, ali samo ako primjenjujemo svakodnevno i svjesno. Baš kao što Biblija nas upozorava na važnost primjene učenja, naše zdravlje zahtjeva aktivnu primjenu znanja. I to je ono što zapravo smo u najvećem problemu danas, moji dragi gledatelji. Praktično niko od vas ne zna točno što vama treba. Vaši liječnici vam nikada ne govore ništa o zdravom načinu života i prirodnim lijekovima, nego samo uzimate kemijske lijekove cijeli život i nažalost tu smo gdje smo, moji dragi gledatelji. Nešto ste krivi sami, ili zapravo većinu ste toga krivi sami, pa onda i vaši medicinski stručnjaci ako niste zdravi. Ako ste zdravi, radite nešto dobro u vašem tijelu, ali ako imate preko 50 godina pa imate nekoliko kroničnih bolesti, nešto ne radite kako treba. Svi vi koji želite uistinu znati kako se vaše bolesti liječe na potpuno prirodan i siguran način, korištenjem pravilnih prirodnih lijekova, pravilne prehrane sa mojim programima prirodnih liječenja, kako ja preko 26 godina liječim moje pacijente, nazovite Mario Lab Centar na broj telefona +385 98 91 79200. Možete omogućiti, imate zapravo
dvije opcije kako liječim pacijente u mojoj ordinaciji ili putem telefonskih konzultacija kada ne dolazite u moju praksu. I na jedan i na drugi način ću za vas specijalno napraviti poseban program prirodnog liječenja, nutricionizma, najboljih prirodnih lijekova i čak ćemo te lijekove dostaviti na vašu kućnu adresu. Onda ćete prvi puta u životu imati detaljne upute kako vi vašu bolest možete kontrolirati na prirodan i siguran način. Ukoliko ste zainteresirani za tako nešto, kontaktirajte me, drago volje ću vam pomoći. Hvala lijepo što me pratite, Bog vas blagoslovio, Bog blagoslovio vašu obitelj, vidimo se drugi puta. Lijepi pozdrav!